Vidjela sam Isusa u Međugorju. Ova poruka odjeknula. Mnogi ga ne žele. Ovdje se radi o vidjeli cijeleni Vasilj. Ženu koju su međugorskog kazanja zahvatila. Ali za razliku od drugih vidioca, Jelena Gospu ne vidi izvana, nego iznutra u sebi. Ima dar lokucije. A svoje vizije počela primati već sa 9 godina. Manje poznata ili potpuno nepoznata široj javnosti, za razliku od 6 međugorskih vidioca, ova međugorska župljanka sa Gospom se godinama susretala na poseban način. Dana sa suprugom Smiljanom, Valentijom i 3 djece živi u Rimu. Molila je 3 sata dnevno, išla svaki dan na svetu misu. 1982. unutrinje je čula glas anđela i tad se susrela s Gospom. Anđel ju je pripremio na taj susret. I osnovana je molitvena grupa prema Gospinim uputama, a one su uključivale molitvu 3 puta na tjedan po 1,5 sata. Poslije je Gospa tražila još dodatna 2-3 sata osobne molitve. Gospa je pozvala post i žrtvu. Osim 3 sata osobne molitve dnevno, Jelena je počela ići svakodnevno i na večernju misu. Jednom prilikom dok je bila djevojčica, u kinu se počeo prikazivati božićni film, terminu kad je započinjala sveta misa, kojeg je tako jako željela pogledati. Slijedila je dilema. Ali podsjetila se Gospinog obećanja da će svakodnevno ići na svetu misu. I tad se održala i sve obećanje otišla na svetu misu. Tada imala viziju rođenja Isusa Krista i to je njezina najpoznatija vizija. Imala je viziju Sotone, a Gospa je predala snažne molitve koje Gospa želi da molimo svakoga dana. Ovo je bila njezina vizija Isusa. Prvo je vidjela jednog anđela, a onda je tama prekrila cijelu scenu. Cijelo nebo ubrzo se prosulo zvijezdama, osvijetlilo prizor. Daljini je vidjela svetog Josipa sa štapom u ruci. Vodio je magarca na kojem je sjedila Gospa. Vidjevši da se približavaju kućama, Gospa je rekla svetom Josipu: "Umorna sam. Voljela bih da nam netko pruži sklonište preko noći." Josip je kazao da će nekoga zamoliti i pokucao na prva vrata kuće dok su bili u prolasku. Vrata su se otvorila, ali su se odmah i zatvorila. Kuća za kućom i nijedna se nisu skroz otvorila. Marija i Josip bili su odbijeni, ali Gospa reče Josipu: "Budi u miru, Josipe, dan velike radosti uprostigao. Sad se moramo zajedno moliti za mnoštvo onih koji ne žele dopustiti da se Isus rodi." Marija se molila i rekla Josipu da potraže napuštenu štalu. Nakon toga vidjela je drugu scenu. Štala se uskoro ispunila ozračem rođenja Isusa. Nebo su prekrile zvijezde. A 2 anđela su lebdjela nad prebivalištem noseći natpise: "Slava Bogu na visini." U blizini su pastiri sa svojim ovcama i janjadi. No iznad nebo bilo je začarujući prizor. Vojska anđela je pjevala hvale i slavila Svevišnjega. Jedan od anđela rekao je pastirima: "Čujte radosnu vijest. Danas vas u vašem mjestu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Naći ćete novorođenče povijeno gdje leži aslama. Znajte da ovo istina." Pastiri su požurili. Prinijeli su jednostavne darove, nekoliko janjaca. A Gospa mi je rekla: "Hvala vam na svemu. Sad se želim moliti s vama, jer mnogi ne žele prihvatiti Isusa koji se imao roditi." 3. scena su 3 mudraca. Gospa im je također rekla: "Želim se moliti s vama, jer mnogi ne žele obožavati Isusa." Malo kasnije pojavio se anđel
anđeo koji upozorio na ljubomornog kralja koji žele oduzeti dijete Isusu. Mudraci su poslušali anđela i vratili se svom domu. Potom imala viziju gdje se mudraci vraćaju svome domu. Bilo je vizija koju Gospa pokazala Jeleni Vasilj. Molimo i mi za sve one koje ne žele obožavati i voljeti Isusa Krista.